Dobrodošli nazad, dragi gledatelji, na našem kanalu. Danas ćemo zajedno proći kroz trenutak istine i razotkriti 1-5 laži koje možda svakodnevno govorimo sami sebi. Ako želite stvarnu transformaciju, ako želite kovati put prema pravom uspjehu, ostanite s nama do kraja. Prije nego što započnemo, ne zaboravite se pretplatiti na naš kanal kako biste ostali u toku s inspirativnim sadržajem koji donosimo. Sada, bez daljnjeg odgađanja, krenimo u istraživanje laži koje možda vode naš život u krivom smjeru. Hajde da krenemo. Prva laž, klasična, počet ću sutra. Sutra je omiljena riječ odgađača i neprijatelj napretka. Svaki put kad to kažeš, ne odgađaš zadatak, odgađaš svoj život. Snovi o uspjehu ne čekaju one koji odgađaju. To je vlak koji staje samo za one spremne ukrcati se danas, a ne sutra. Istina je da nikada nije savršeno vrijeme za početak, ali najbolje vrijeme je uvijek sada. Prihvati neugodnost početka jer to je put od jednog dana do prvog dana. Uvijek postoji mali korak koji možeš poduzeti u bilo kojem trenutku. Primjerice, ako kažeš da ćeš početi jesti zdravo od sutra, kupi sastojke za zdravu hranu danas. Ako kažeš da ćeš ići u teretanu sutra, idi danas i upiši se. Uvijek postoji mali korak koji možeš poduzeti, ali to što je tako mrtvi ga čini neuhvatljivim. Druga laž, nemam dovoljno vremena ili energije. To je laž, lako je povjerovati u to misliš da nemaš vremena, ali stvarnost je da ne stvaraš vrijeme. 2-4 sata imaju milijarderi, sportaši i genijalci, isto koliko i ti razlika leži u prioritizaciji i efikasnosti. Ako si ozbiljan na uvezi s promjenama i uspjehom, napravit ćeš vrijeme, ne izgovore. Treća laž, prekasno je za promjenu. Ovo je strah koji govori, nije činjenica. Nikada nije kasno za promjenu. Jedini rok na promjenu je onaj koji si postaviš sam. Razmisli o svim uspješnim ljudima koji su krenuli kasno, a ipak su ostavili neizbrisiv trag na svijetu. Dob nije važna, a promjena je uvijek moguća. Najvažnije je imati odlučnost da slijediš promjenu bez obzira na životnu fazu. Četvrta laž, nisam dovoljno dobar na. U usporedbi s kim? Mjeriš se s tuđim mjerilom. Jedina usporedba koja ti treba biti važna je s onim što si bila jučer. Svaki pojedinačni put je jedinstven. Tvoje jedino natjecanje trebala bi biti tvoja prošla verzija. Iako to čuješ stalno, malo ljudi je izuzetno dobro u onome što rade. Većina ljudi je samo u redu, a to je u redu. Kad razmisliš na taj način, cilj kojeg trebaš postići nije toliko visok, posebno ako ulažeš napor. Peta laž, ne mogu napraviti razliku. Ovo je poražavajući stav. Svaka velika promjena počinje kada jedna osoba odluči napraviti razliku. Ne trebaš mijenjati svijet preko noći. Počni malo, utječi na jedan život, jednu zajednicu i promatraj kako tvoje akcije, ma koliko male, imaju značajan utjecaj. Ne podcjenjuj moć jednog koraka, jedne akcije. Budi promjena koju želiš vidjeti i polako, ali sigurno, počet ćeš praviti razliku koja je mnogo veća nego što si prvotno mislila. Šesta laž, trebam biti savršena. Savršenstvo je iluzija i lov na nju brzi je put do ničega. To je zamka za strah od kritike i strah od neuspjeha. Istina je da je nesavršenost ljudska i upravo tu rasteš. Tvoje osobitosti, tvoji propusti čine te onim što jesi. Težnja izvrsnosti je hvale vrijedna, ali kad postane perfekcionizam, postaje ograničavajuća. Prihvati dovoljno dobro i nastavi poboljšavati. Zapamti, gotovo je bolje od savršenstva. Ono što dovršiš i napor koji ulažeš gradi tvoj put prema uspjehu, a ne neostvarivi standardi savršenstva. Sedma laž, bit ću sretan a kad postanem bogat, a sreća te ne čeka na kraju putanje bogatstva. Ako je ne možeš pronaći u svom putovanju, bogatstvo ti ga neće dostaviti pred vrata. Bogatstvo samo pojačava tvoje trenutno stanje.
Ako nisi sretan na sada, više novca samo će pojačati tu nesreću. Pronađi radost u malim stvarima, procesu, malim pobjedama. Sreća je stanje bića, ne posjedovanje. Iako novac može riješiti mnoge probleme, nije ključ za intrinzičnu sreću. Osmo laž, preteško je ostvariti moje snove. Teškoća. Da nemoguće. Ne. Ova laž je zona udobnosti, obrana od straha od neuspjeha. Postavi si pitanje što je teže, bol zbog žaljenja ili bol zbog teškog rada. Snovi zahtijevaju žrtvu, rizik i upornost. Traže od tebe da premašiš granice koje si si postavila. Prihvati izazov, uživaj u borbi. To je srž ispunjenog putovanja. Svaki veliki uspjeh u povijesti nekad je smatran nemogućim. Rasporedi svoj san na korake i počni se penjati, jedan teško izboren korak odjednom. Deveta laž, ne trebam pomoć. Ova laž je zamka ega. Nitko nije postigao veličinu sam. Čak i najmoćniji imaju mentore, podržavatelje i timove. Priznavanje da ti treba pomoć nije slabost, već snaga. To znači da cijeniš napredak više od ponosa. Suradnja, savjeti i podrška mogu te gurnuti naprijed pružajući uvide i perspektive koje možeš propustiti sam, a budi otvorena za pomoć, dobrodošlicu savjetima i zagrljaju kolektivne mudrosti oko sebe. Sjeti se, vuk sam ide brzo, ali čopor ide daleko. Deseta laž, uvijek moram biti jak, a ovo nije otpornost, ovo je recept za istrpljenost. Konstantna snaga nije održiva i nerealna. U redu je imati trenutke slabosti, osjećati se ranjivim ili nesigurnim. Ti trenuci ne umanjuju tvoju snagu, već te čine ljudskim umom. Priznavanje i rad na tim ranjivostima gradi pravu otpornost. Dopusti sebi milost da budeš ljudsko biće, odmori se, napuni energiju. U tim pauzama skupljaš snagu da se ponovno podigneš i nastaviš s većom revnošću i odlučnošću. Snaga nije u neprobojnosti, već u tome da znaš da se možeš podići nakon pada i nastaviti dalje. 11. laž, neuspjeh nije opcija. Ovaj mince će te paralizirati. Neuspjeh nije samo opcija, već i neizbježan dio puta prema uspjehu. Strah od neuspjeha je puno štetniji od samog neuspjeha. Moraš biti u redu s idejom neuspjeha i osjećati se ugodno sa sobom ako doista ne uspiješ, što je vjerojatno neizbježno u nekom trenutku. Ovo će te osloboditi od pritiska neuspjeha nametnutog tebi. 12. laž, ne mogu biti uspješan, a i imati ravnotežu u životu. Zašto ne? Tko je napisao tu pravilo? Ovo je nepotrebni izbor nametnut zbunjenim uvjerenjima. Ravnoteža ne znači kompromitiranje uspjeha, već integriranje svih aspekata života. To znači pronalaženje harmonije između posla, strasti, opuštanja i odnosa. Ravnoteža u životu pojačava tvoju energiju i kreativnost, povećava tvoju sposobnost za uspjeh. Ne radi se o biranju jednog iznad drugog, već o stvaranju prostora za oboje. Da, na putu rasta ćeš sigurno imati trenutke kada će ravnoteža biti teška za pronaći, ali to su samo kratki periodi u grandioznoj slici stvari. Ravnoteža bi trebala biti tvoje uobičajeno stanje, dajući ti dovoljno energije da kreneš punom brzinom kad situacija to zahtijeva. 13. laž, novac neće riješiti sve moje probleme. Ovo smo čuli od Kase Neistata prije nekoliko godina. Postoje dva tipa problema, životni problemi i novčani problemi. Novčani problemi znače da nemaš sredstava za održavanje normalnog života, ne možeš si priuštiti pristojno mjesto za živjeti, zdravu hranu, odjeću, obrazovanje i druge osnovne životne potrebe. Ako ne možeš osigurati te stvari, imaš novčane probleme. Životni problemi, s druge strane, znače da ne nalaziš svoju strast, svoj životni smisao, ono što te čini ispunjenim. Te probleme novac neće automatski riješiti. Važno je razumjeti razliku. 14. laž, ljudi poput mene ne postanu uspješni.
Ovo je laž samosabotaže maskirana kao skromnost. To je duboko ukorijenjeno uvjerenje često proizašlo iz straha i nesigurnosti. Istina je da zaslužuješ uspjeh jednako kao i bilo tko drugi. Uspjeh nije rezervirani privilegij, već rezultat truda, otpornosti i hrabrosti da slijediš svoje ciljeve. Izbaci ovu laž prepoznavanjem svoje vrijednosti i vrijednosti koju donosiš. Tvoj potencijal za uspjeh nije pitanje dostojnosti, već pitanje volje, djelovanja i upornosti. 15. laž, jednog dana će mi život biti bolji sam od sebe. Nada nije strategija. Čekanje da se tvoj život poboljša bez ikakvog djelovanja isto je kao čekanje broda na aerodromu. Promjena zahtijeva napor, zahtijeva da preuzmeš kontrolu i radiš. Možeš reći da se neke stvari nekako same riješe, ali bez tvog doprinosa ne znaš što bi bilo da si ti biola ta i ta koji ta je djelovala. Djelovanje stvara promjenu, čekanje ne. Umjesto da govoriš sebi da je preteško, pitaj se, ako sada počnem, još uvijek imam dovoljno vremena da to učinim značajnim. I kao bonus, nemačka laž, prekasno je. Ovo se treba pažljivo tretirati. Ako si spreman na promjene, nije kasno. Ali ako ti jedino olakšanje koje si daješ je reći samom sebi, hej, još ima vremena, ne samo da otvaraš vrata, već pozivaš unutra priliku za odgađanje i ponavljanje. Umjesto toga, razmisli o tome ovako, ako počnem sada, još uvijek imam dovoljno vremena da to učinim značajnim. Vidimo se sljedeći put u nekom drugom videu. Pazite se!